Selo Petrović je u Donjim Banjanima rodno je mjesto slikara Jovane Vasiljevića. U mjesnoj osnovnoj školi napravio je prve poteze četkicom da bi se slikarstvu vratio mnogo godina kasnije i konačno priredio izložbu u mjestu iz kog je ponikao. Imam posebnu čast da ugostim danas ove lijepe ljude ovdje u našoj školi i da ispred osnovne škole Jovan Draganić Petrović i poželim dobrodošlicu svima na ovu izložbu slika koju naš mještanin Jovan Vasiljević priprema za sve nas ovdje u našoj školi, a svi motivi su vezani za Petroviće. Tako da dobrodošli na izložbu. Pjesnik Tripko Draganić, citirajući riječi francuskog književnika Andrea Marloa, ističe da je umjetnost odbrana čovjekova od sudbine i da je Vasiljević u tom duhu i stvarao, a to znači, iako je sudbinski bio vezan za različita mjesta, na slikarskom platnu uspostavio je dominaciju zavičajnih motiva. Da se vratimo ovome selu, da nešto učinimo, jer ovo vidite, velelepna škola, to su velelepni objekti. Kad vidimo kako je on slikao stanicu željezničku, voz sa kojim smo mi krenuli u svijet, da se vratimo da ovi mladi svijet nekako pokuša da oživi ovo selo kao što ga je Jovan oživio na svojim divnim platnima. Iako mu ovo nije prva izložba, Vasiljević ističe da je njome ispunio veliku životnu želju. U Podgorici sam imao prije nekoliko godina, ima 7-8 godina, možda ima i više, brzo vrijeme do duše ide. Imao sam i ja se u udruženju umjetnika Uranak, to je staro udruženje i veliko udruženje. Imali smo kolektivnu izložbu u gimnaziji, isto sam ja učestvovao sa dvije slike tamo. Imao sam neke još izložbe, tako da nije sam previše, ali sam pa. S obzirom da sam ja ovdje učio od prvog do zadnjeg osnovne škole i bio sam kao dijete veliki talent. Moji su radovi ovdje bili baš upravo u ovom hodniku gdje su mi sad ove slike. 8 godina nosto visile su u ovim hodnicima. I svi su očekivali mene. Znači ja da budem neki veliki svjetsko ime. Osim zavičajnih motiva iz sela Petrovići, rodne kuće, škole, fabrike, željezničke stanice, Vasiljević na platnima slika i portrete, a kako ističe, najviše voli jesenji pejzaž i jake boje.